je vrijeme kada su dani kraći, noć je duža i to nam doziva u svijest važnost svjetla, ali također nam to doziva u svijest i važnost Krista kao svjetla koji rasvjetljava duhovnu tamu čovjeka. Evo, on je došao da nas oslobodi te tame koja je posljedica naših grijeha. Evo, pa ja želim svima vama, svima nama, evo, puno više ljubavi, puno više dobrote, puno, drugim riječima, više svjetla, a što manje tame. Ovu fizičku prirodnu tamu ne možemo izbjeći, ali koliko će biti duhovne tame, to ovisi o svakome od nas pojedinačno i o svima zajedno. Trudimo se da je bude što manje i da našim životima bude što više svjetla, radosti, nade i ljubavi. U to ima svjetovan početak došašća. Već nekoliko godina ovdje na Koblarovom trgu postavljamo ovaj adventski vijenac i naravno palimo svijeće kako to već ide. Pred neki dan smo upalili rasvjetu na Korzu, počeo je s radom sajam, za koji dan će početi adventska događanja na Trsetskoj gradini. Ništa, evo, moj poziv svim građanima i svima koji dođu u Rijeku da uživaju, da svako nađe nešto za sebe, a vjerujem da će toga biti.